Svečanim euharistijskim slavljem đakovačko-osječki nadbiskup Monsignor Đuro Hranić proslavio je 20. obljetnicu biskupstva. Na svetoj misi koncelebrirali su nadbiskup u miru Marin Srakić te pomoćni biskup Ivan Čurić te još 10-ak svećenika, a nazočne su bile i milosrdne sestre Svetog križa, predvođene nanovo izabranom provincijalnom poglavaricom sestrom Valerijom Široki. Prije misnog slavlja čestitku nadbiskupu Hraniću uputio je pomoćni biskup Čurić, rekavši kako je 20. obljetnica već zavidan broj. 2 puna desetljeća otkad je gospodin po glasu crkve, jednoga tada relativno mlada svećenika s netom navršenih 40 godina, pridružio službi apostola. U snazi zajedništva cijele naše nadbiskupije molimo gospodina da vas nikad ne prestane voditi, da vas svojom ljubavlju uvijek nadahnjuje i svojom vam blizinom krijepi život i pastirsku službu, kazao je pomoćni biskup Čurić. Nadbiskup Hranić kazao je kako, kada obilazeći župne zajednice vidi vjeru i zanos vjernika, tada se pita što bi trebao napraviti i što bi mu zapravo smjelo biti teško. Da se uvijek iznova sa župnih zajednica i iz župnih zajednica kući vraćam ohrabren. Ohrabren i podržan. I toliko puta sam razmišljao kad bih ja bio na mjestu nekog svećenika u nekoj župnoj zajednici, kad malo čovjek upozna isto i poteškoće s kojima se on u toj sredini susreće, onda se pitam pa bi li ja nešto uspio bolje, mudrije i pametnije napraviti i drugačije se postaviti i više nešto postići za rast crkve i kraljevstva Božjega. Zato eto zahvaljujem Bogu što uvijek iznova mogu doživljavati da sam jedan od članova crkve, da zajedno s vjernicima sam vjernik i da me hrabri, diže i obnavlja i da me nosi vjera naših vjernika i naših svećenika. Što drugo nego zahvaljivati i moliti se dragom Bogu za budućnost da bude milostiv meni grešniku, jer sam svjestan da sam kroz 20 godina puno toga i propustio i pogriješio, te nisam bio na visini poslanja koje mi je povjerila Božja providnost, kazao je između ostalog nadbiskup Hranić.